večer. Dobrodošli, ja sam Martin Lightman, ovo je moj trio. Hrvoje Kralj na kontrabasu. Sebastian Baumgartner na bubnjevima. Prva pjesma koju smo svirali danas zove Segment i iduća pjesma koju sviramo zove se Rumpelstiltskin na hrvatskom Cvilidreta i to je moja kompozicija i nadam se da ćete uživati. Hvala.
Sebastian Baumgartner, Hrvoje Kralj, moje ime je Martin Lajtman, puno vam hvala.